19. stoljeću u slikovitom desetljeću pod gordog velikog tabora stolovao je moćni ban Hrvatske Herman II. Celski. Njegov mladi, ali oženjeni sin Friedrich zagledao se u selsku ljepoticu Veroniku i zaljubio. To nije bilo po volji ocu Hermanu koji se suprotstavio ljubavi mladih. Friedrich i Veronika bježe, a ban Herman uputi vojsku da uhvati mlade ljubavnike. Nakon 4-godišnjeg zatvora, Friedrich psihički propada i povijest ga više niti ne spominje. Veronika također nije imala sreće. Hermanovi vojnici su je uhvatili, priveli u veliki tabor, zatvorili u mali zatvor bez prozora na ulazu u dvorište grada. Ban Herman odmah pozove suce porotnike i optuži nesretnu Veroniku da je coparnica koja je zavela njegovog sina. Istraga je trajala puna 2 dana i podvečer drugog dana suci izjaviše: Gospodine Bane, na ovoj djevojci nema nikakve krivice, a kamoli zločina. Jedino što gaji veliku ljubav prema vašem sinu Friedrichu. Ljubav nikada nije bila grijeh, a kamoli zločin. Ljubav je jedna od najljepših ljudskih vrlina. No, Herman dade nalog kaštelanu dvora da Veroniku smjesta udave. Na sredinu dvora staviše kacu koju nasuše vodu. Uhvate nesretnu Veroniku, gurnuše joj glavu u vodu i sačekaše dok se i posljednji mjehurići nisu smirili. Mrtvo tijelo odnesuše na prvi kat i zazidaše u zid koji spaja peteroputnu kulu s ulaznim dijelom. 1982. godine, prilikom istraživačkih radova u Burgu, u zidu između ulaza i peteroputne kule nađena je lubanja ženske osobe. Je li to lubanja nesretne Veronike, ne može se sa sigurnošću tvrditi. When she gets there, she knows in the storm.